Bivši američki obavještajac i inspektor Ujedinjenih nacija Scott Ritter tvrdi da su Sjedinjene američke države sada de facto u ratu sa Rusijom nakon što je američki predsjednik Joseph Biden odobrio upotrebu američkih projektila ATACMS za napade na rusku teritoriju. A Ritter je na društvenoj mreži X, bivši Twitter, napisao da su Sjedinjene američke države direktno uključene u sukob, ističući da su pomogle Ukrajini da sprovede napade na rusku teritoriju, uključujući kursku oblast. Prema informacijama koje su prenijeli američki i francuski mediji, kao što su New York Times i Figaro, Biden je dozvolio Ukrajini da koristi dalekometne rakete ATACMS čime su otklonjena ograničenja koja su prethodno postojala u pogledu upotrebe američkog oružja u napadima unutar Rusije. Odluka je izazvala snažnu reakciju u Moskvi, gdje je predsjednik Vladimir Putin upozorio da bi bilo kakva upotreba zapadnog oružja na ruskoj teritoriji značila direktnu umješanost NATO-a u sukob u Ukrajini. A Marija Butina, poslanica u Ruskoj dumi, izjavila je da je Bajdenova odluka o slanju oružja u Ukrajinu za napade na ruskoj teritoriji predstavlja ozbiljan rizik od izbijanja Trećeg svjetskog rata. A Butina je za agenciju Reuters istakla da je administracija predsjednika Sjedinjenih američkih država pokušava da eskalira situaciju kako bi što više otežala pregovarački proces u Ukrajini posebno sa mogućom promjenom administracije u Vašingtonu ukazujući da je odluka donijeta nepromišljeno i bez razmišljanja o posljedicama iz Moskve je stigla i reakcija Leonida Slutskog predsjednika komiteta Državne dume za međunarodne poslove koji je izjavio da bi Bajdenov potez mogao izazvati najoštriji odgovor Rusije uz upozorenje da bi Sjedinjene Američke Države time direktno postale učesnik rata u Ukrajini nakon što je Biden dozvolio Ukrajini da koristi Atakn srkete, uslijedile su slične odluke od strane Francuske i Velike Britanije koji su također dale zeleno svjetlo za upotrebu svojih raketa dugog dometa u napadima na teritoriju Rusije. Ove odluke dodatno su povećale tenzije jer Rusija smatra da bi takvi napadi mogli biti korak ka širem uplitanju NATO-a u sukob što bi moglo u potpunosti promijeniti dinamiku ratnih operacija. Putin je ranije upozorio da bi, ukoliko dođe do pomjeranja sukoba sa Ukrajine na teritoriju Rusije, rat mogao stići i na zapad. Ove riječi prema analitičarima ukazuju na to da Rusija smatra širenje sukoba na sobstvenu teritoriju kao direktnu prijetnju postojanju zemlje, što bi moglo dovesti do još većih vojnih i diplomatskih posljedica. Kritičari odluka zapadnih saveznika, uključujući i Ritterove komentare, upozoravaju na potencijalnu eskalaciju koja bi mogla dovesti do daljih strahota na svjetskoj sceni. Ove odluke o upotrebi naprednog oružja u Ukrajini postavljaju sve veći izazov za diplomatske napore i mogu utjecati na političke i vojne tokove u narednim mjesecima. S obzirom na trenutne okolnosti jasno je da će Bajdenova administracija, iako pred kraj mandata, suočiti se sa kritikama kako sa strane Rusije, tako i sa potencijalnih posljedica na međunarodnoj sceni.